U najefikasnijoj utakmici trećeg kola treće Hrvatske nogometne lige skupina Središte, igrači Jaruna ostvarili su prvu prvenstvenu pobjedu, a njihovi protivnici, igrači Trnja, prvi jesenski poraz. Igrača utakmice dobili smo nakon prvih 36 minuta, kada Josip Fuček postiže 3 zgoditka za domaće. Prvo je bio precizan s bijele točke u 9. minuti, da bi u 24. minuti iskoristio grešku igrača Trnja za 2:0. Svoj treći gol u nizu postiže 12 minuta kasnije, kada akciju dugim ispucavanjem pokreće vratar Spudić. Darojković prosljeđuje Fučeku koji završava preciznim udarcem u desni kut mreže Trnja za 3:0 i rezultat prvog dijela susreta. U drugom dijelu domaći dolaze u vodstvo od 4:0 u 62. minuti kada je Darojković snažnim udarcem s ruba kaznenog prostora savladao gostujućeg vratara Gudelja. Ovaj pak ponovo ide po loptu u mrežu 4 minute kasnije kada je Tadić bio precizan s bijele točke za visokih 5:0 Jaruna. Trnje ipak smanjuje visoki poraz sa 2 pogotka igrača koji su ušli s klupe u drugom dijelu. U 70. minuti Dijanežević koristi opuštenost obrane domaćih, a 4 minute prije kraja susreta Rilov je bio precizan iz slobodnog udarca za konačnih Jarun Trnje 5:2. U sljedećem kolu obje momčadi su gosti kod Novaka u ligi. Jarun ide vodećoj mladosti u Petrinju, a Trnjani idu iza Medvednice u Bistru.